Pa nas očekuje sad finale sa Egiptom, sigurno drugačija utakmica nego što je bila protiv Tunisa, protiv ekipe koja će igrati više napadački nogomet, igra doma, igramo protiv domaćina i zaista očekujem da bude puno više gledatelja, bude puno bolja atmosfera nogometna. Za nas važna utakmica, dobar ispit, dobar test protiv domaćina. Zato znam da će biti i nama jako teško. Mi ćemo napraviti sve da osvojimo turnir, da pobjedimo. Napravit ćemo nekoliko promjena u sastavu, stavit ćemo nekoliko svježih igrača. Mislim da ono što je bilo protiv Tunisa, ja sam zadovoljan načinom pristupa, ali nije bilo dobro u fazi napada, premalo šansi, premalo udaraca po golu i to je bio jedan hendikep. Sad moramo to poboljšati i ukoliko želimo svoj turnir pobijediti Egipat, morat će biti puno bolji prema naprijed. Je 14 godina u Egiptu i na piramidama sa svojim tadašnjim klubom PIXSELL-om iz Saudijske Arabije i rekao sam dečkima da trebamo otići pogledati to. Štete da to ne pogledamo kad smo već tu i zaista bio lijep izlet i lijepo druženje i pogledali smo ono što je zaista svjetsko čudo i prelijepo je bilo. Ovdje je malo atmosfera drugačija, iskreno očekujem da u finalu bude još bolja, a vrijeme uvijek nama dobro, kad god mi moramo odigrati utakmicu. Možda je bilo u Kataru prevruće, ali ovdje je možda iznad naših očekivanja hladnije, pogodnije, ugodnije za trening, za utakmicu. Međutim, nama to ne predstavlja nikakvu prepreku. Mi moramo svoje odraditi, spremiti se i znamo što nam činiti. Tako da evo, očekujemo sutra i dobar ambijent, i lijepo vrijeme, i puni stadion. Pa mislim da on neće biti sutra u konkurenciji. On i Ivanušec, i on ipak ima malo ozljedu tetive, tako da nećemo ih uopće koristiti. Poštedit ćemo ih i danas treninga vjerojatno i sutra utakmice, da ipak se vrate u klub zdravi, nadam se, da nije ništa puno, nije ništa opasno, ali opet treba i poštediti. Tako da njih dvojica neće biti u konkurenciji sutra za utakmicu, a svi ostali su ok. Dakle, imamo nas plagaju 17 igrača i mislim da će to biti dovoljno, iskoristit ćemo sve što možemo, zamjene, 6 zamjena i ono kako sam rekao i najavio, branit će Labrović i Kotarski, svaki po poluvrijeme. Mi smo tako se pripremili da damo tim dečkima šansu da brane i da upišu minute za hrvatsku reprezentaciju, upišu nastup i da ih vidimo i provjerimo. The question was about the health.